Prošle godine ovaj program je na jedan krasni način obilježio Dubrovačke ljetne igre, izjavio je Dolenčić, ali i dodao da to nisu promocije knjiga, već teatralizirane verzije njihovih dijela. Također navodi kako je zbog nove premijere napravljen jedan korak naprijed. Drago nam je to iz više razloga, zato što se Hrvatsko narodno kazalište u Varaždinu i uspostavlja kao ravnopravni partner Dubrovačkih ljetnih igara i na taj način doista i postaje i ima, dobiva ono značenje koje mu je potrebno. Rečeno je i koliko je važna ova premijerna izvedba. Važno je da se čuje, vidi i da to ti glumci naprave. Zajedno sa redateljicom, zajedno sa idejnom začetnicom i pisaca i zajedno sa Mani koja je obradila i napravila jednu adaptaciju dijela romana Ocean i more. Posebnost programa Pisci u gradu je ta da u predstavama sudjeluju sami autori književnih dijela. Nama je velika čast da će i on doći, biti prisutan na premijeri, a kako je običaj koji imamo u programu Pisci, da autor mora sudjelovati kao glumac, kao lice, kao netko, to je naravno ovdje bilo nemoguće, pa će on za uzvrat održati jednu svoju književnu večer. Autorica ovog projekta kaže kako je Barikova rečenica "Zanima me čovjek koji riskira" u potpunosti opravdala. Ja bih ovdje sada rekla da ga zanima valjda i žena koja riskira. Naime, ženu smatram čovjekom. Raditi Barika je najveći rizik u mom životu i vjerujte mi da u ovoj poznoj dobi uhvatiti se toga, to je već neko upitno karakterno pitanje. Gotovac također ističe zbog čega je velika posebnost ovog dijela. Ocean more za mene, a mogla bih reći i za kritičare, evropske kritičare književnosti, spada u ona čuda koja se vrlo rijetko događaju, da netko za života postane klasik. Barika je pisac koji je ujedno i društveno angažiran, te to pokazuje u svojim kolumnama, rekla je Gotovac. Morala sam dakle ugraditi i to lice. To lice igra student kazališne akademije koji je završio drugu godinu, koji je istodobno to lice, zove se Iv, asistent, u drugom dijelu asistent Bartlebuma, narator i pijanist. Premijerna izvedba nekoliko zamišljenih prizora prema romanu Alessandra Barika Ocean more biti će izvedene sutra večer u kupalištu Šulić u 23 sata.